Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Gosti danas su, kratko jasno, Ivan Padešanin, voditelj ureda i projekata Prizvon u skupu. Dobar dan, dobrodošli. Ravnateljica Šumarske škole Đurđica Janjanin, koja će mi reći dobro večer. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav. A iz Zuka tu je i Vanja Pribanić. Dobro nam došli. Lijepi pozdrav. Evo, Šumarska i drvodjeljska škola Karlovac i Zvono u skupu započeli su u stvari provedbu zanimljivog projekta. Ivane, to je potenciralo emisiju. Možemo u grubo o startu, u startu o samom projektu. Pa može da, naravno. Evo, nakon dugogodišnje suradnje Zvono u skupu i Šumarske i drvodjeljske škole u Karlovcu i razvoja nekih većih i manjih projekata, napokon smo doživjeli da jedan krene u provedbu. To je projekt kojeg mi zovemo DT Kreativci, znači to je rad na kurikulumu drvodjeljskih tehničara i ajmo reći da bi htjeli kroz projekt malo oživiti taj kurikulum i da zainteresiramo djecu iz Karlovačke županije i šire da dođu u Šumarsku školu, da se zaposle tu i pokažu svoju kreativnost. Cijeli projekt je financiran iz Europskog socijalnog fonda, naravno Europska unija financira taj dio. Ugovorno tijelo nam je Hrvatski zavod za zapošljavanje. Krenuli smo s provedbom u 7. mjesecu 2015. dakle ove godine i dosta toga već odradili što se tiče same vidljivosti i promocije projekta. Tek nam slijede u 2016. godini neke aktivnosti koje su više za profesore i učenike, gdje će oni naučiti neke stvari, dobiti nove kompetencije i tako dalje. E, to je baš ono što ćemo sada nastaviti. Sudjeluju baš svi učenici konkretno. U stvari, ajmo prvo pitanje ovako. Kako škola konkretno prati projekt, znači učenici, profesori? Da li su svi uključeni ili samo neki razredi? Pojasnimo i taj detalj. Đurđica. Ja ću to, dobro, hvala. Evo, sam naziv DT Kreativci već nekako vam govori puno. Tu sudjeluju učenici koji su se upisali u Šumarsku i drvodjeljsku školu za zanimanje drvodjeljski tehničar dizajner i trogodišnje zanimanje stolar. Osim učenika jasno sudjeluju i nastavnici, ali ne samo i nastavnici struke, nego i ostali nastavnici opće obrazovnih predmeta i područja šumarstva i meteorologije. Njih za sada još toliko ne uključujemo, ali dobro, pripremamo i za njih možda iznenađenje. Obveze, dobro. Tako je, obveze u svakom slučaju. Ok, no u svakom slučaju što se tiče, primijetio sam u praktički prvom odgovoru da postoji dugogodišnja suradnja upravo Zuka i Šumarsko-drvodjeljske škole. Možemo malo i o tom detalju. Pa naravno, mi smo u Zuku od početka uključeni nekako u rad sa učiteljima i profesorima iz više škola u Karlovačkoj županiji. Nekako sa drvodjeljskom školom smo se najbolje nekako snašli, jer su profesori i ravnateljica koja je nazvično stvarno zainteresirani za razvoj projekata i imaju što je najvažnije volju i hrabrost ući uopće u jedan projekt koji financira Ruska unija. Nije to baš tako nijedno. Koji obvezuje. Mm-hmm. Tako je. Svi profesori imaju svoje nekako radno vrijeme, imaju dosta posla i nakon radnog vremena treba pripremiti nastavne jedinice, sve ostalo, tako da ovaj bilo koji u biti projekt koji provode, to im je nešto što im nije dodatno plaćeno i moraju dodatni trud uložiti da bi se to provelo, a velim, nije jednostavno. Da. Tako da profesorica koju moram vam spomenuti, Ljiljana Lozničić, koja radi na projektu kao voditeljica projekta u Šumarskoj školi, stvarno daje od sebe, ja mislim, 200%. Kako se voli reći u nogometnom žargonu, da to bude sve dobro odrađeno, da bude kvalitetno i na vrijeme, što je dosta važno da ne bi kasnili aktivnosti. Ovako, u sektoru prerade drveta ili inovativnosti stolara, dizajnera, kako bi ocijenili svoje učenike danas, a to možemo, Đurđica, vjerujem, povezati sa još nekim stvarima, pa možda i projektima? Pa svakako povezali bi sa projektima, jer trenutno u školi realiziramo dva projekta. Jedan projekt je vezan za Erasmus Plus K2 strateška partnerstva na temu ekologija i održivi razvoj, gdje naši učenici posjećuju zemlje partnere
i moram naglasiti, mi smo partneri u tom projektu, mi smo nositelji, što je vrlo važno jer nekako imamo osjećaj da smo odgovorni, ali možda ne u tolikoj mjeri kao što su to voditelji projekta. Aha, ipak. Da. Mm-hmm. To sad vidimo i sad možemo napraviti jednu usporedbu jer smo nositelji ovog projekta za poduzetništvo, obrazovanje i poduzetništvo. Naši učenici mogu reći da su jako ponosni na te projekte, obzirom da putuju u zemlje partnere i svaki put odrađuju dobar dio programa sami. Spremaju, pripremaju teme, ali ne samo to, nego i poznavanje engleskog jezika je vrlo važno. Da, i zaista, zaista mogu biti ponosna i na nastavnike i na učenike naše škole. No, moramo nešto tužiti slušateljima i gledateljima. Bili ste na Islandu? Ne, ozbiljno, to je jednostavno jače od mene. O kakvom putovanju se radilo konkretno? Radilo se o završnoj konferenciji projekta Teach Me Wood, gdje smo voditelj projekta i ja putovali na tu završnu konferenciju. I evo, zaista nego moram reći da mi ni malo nije mi se sviđalo na Islandu. Evo, dobro. Tek tad, možda je to ovako ružno reći, ali gledajte, kultura, način, zelenilo, to je nešto što je sasvim drugačije nego kod nas. Mm-hmm. I kad se vratite, onda još više volite svoju zemlju. Bez obzira na sve aktualnosti oko nas. Pa bez obzira i na njihov standard i tako na sve te njihove prirodne možda i ljepote, jer osjetiti i vidjeti i pipnuti da teče topla rijeka, to je zaista poseban doživljaj. Mm-hmm. Međutim, nekako rijeka je simbol života, a u ovoj rijeci nema ništa. Sivo kamenje i ono ko kada učenici crtaju pa nacrtaju korito i kako teče, jel? Blažena naša kupa. Međutim, tako je. Naše zelenilo i naš arboretum, evo moram spomenuti, kad smo se vratili, mislim, kad se vratite s tako jednog putovanja, onda primjećujete zelenilo, zamislite onda kako je tamo. A bili smo, kad je tamo njima kalendarski započelo ljeto, znači kraj 4. mjeseca. Temperature su bile od -2 pa nadalje i dan. Da. Evo, moram priznati, to su u stvari te ljepote upravo svega ovoga o čemu danas govorimo i nadajmo se što više putovanja, što više, ajmo reći, upoznavanja novih krajeva i profesora i učenika, a zanimljivu priču tek preporučujem i u drugom dijelu emisije. Naravno, ostaje i treći dio emisije, u drugom ćemo upoznati malo bolje našeg trećeg gosta, Vanju. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. U samom startu napravit ćemo zanimljivi uvod. Naime, Ivan će predstaviti Vanju. I zasigurno puno toga lijepog najaviti. Može. Što će nam Vanja reći. Pa evo, meni je stvarno zadovoljstvo i ponosan sam na to da Društvo Zvonova u skupu svake godine zaposli nekog novog. Evo sad nas je već 5 zaposlenih. Jedan od njih je i kolega Vanja Pribanić, koji je kao ekonomista došao kod nas razvijati nove programe i neke nove ideje, nešto novo uvesti u rad društva. Naravno, sad radi na jednom projektu kojeg će on predstaviti osobno. O čemu se radi, Vanja? Znači, trenutno sam zaposlen na projektu Kupa Natura. Društvo za promicanje kulture življenja Zvona u skupu je 1. rujna 2014. godine potpisalo ugovor sa Agencijom za ugovaranje i financiranje europskih projekata. Tim je zapravo započeo, znači, projekt Kupa Natura. Trajanje projekta je 18 mjeseci sa osiguranim sredstvima od 152.000 eura. Cilj projekta je u biti, znači, ojačati ulogu građana kroz izgradnju organizacija civilnog društva, znači uz rijeku Kupu, koju, znači, cilj je u biti da rijeka Kupa postaje područje Nature 2000. Također, to je projekt koji zapravo se odvija na području 3 županije, Karlovačke, Zagrebačke i Primorsko-goranske. Samim time su, znači, na projektu partneri grad Vrbovsko, općina
Pokupsko, osnovna škola Ivan Goran Kovačić iz Vrbovskoga, osnovna škola Rečica. Važno je spomenuti javnu ustanovu Natura Viva i također ronilački klub Žabac. Pošto sam znači rekao da je trajanje projekta 18 mjeseci, iz tog možemo jasno zaključiti da je ostalo nešto, znači projekt je u biti sada trenutno u završnoj fazi, ali naravno Zuk sa svojim partnerima ne želi ostati na tome, nego želi nastaviti tu cijelu priču i zapravo nastaviti aktivnosti Kupe Nature. Sad trenutno se radi na arhitektonska idejna rješenja su već znači postoje, ali znači radi se na tom da bi se postavile promatračnice za ptice i ribe koje bi zapravo postigle od nekakvih edukativnih sadržaja za mlade, zatim želi se oživjeti riječna obala u turističkom smislu. Da, po mnogima prije svega, jer težimo tako, uvijek unutrašnjost obogatiti i dodatno. Tako je. Za turističku ponudu. No, sigurno ćemo, ovo je Vanja dobro rekao, kupom se roni, kupom se pliva, kupu se, ne znam ono, za razliku od Islanda. No, mi ćemo se ipak vratiti još početnoj temi emisije. Mnogi spominju afirmaciju poduzetništva u obrtništvu kod djece i mladih općim problemom. Možemo se malo vratiti na taj sam start. Evo Đurđica, pa možda Ivane uopće, evo jedno pitanje. Pa evo, što reći, od 2013-2014. školske godine uvodi se novi strukovni kurikulum za zanimanje drvodijski tehničar dizajner, koji je definiran kroz tri dokumenta, standardu zanimanja, standard kvalifikacije i kurikulumom strukovnim. Sve je to usklađeno sa hrvatskim kvalifikacijskim okvirom. Temelj su ishodi učenja, nastavnicima je data jedna kreativnost u smislu odabira metoda i rada, kao i nastavnih sredstava i pomagala, a sve ka tom očekivanom ishodu. Znači, to je nešto što se mijenja u našem obrazovanju, to je nešto što se mijenja u sustavu. Evo kako smo svjedoci današnjih reformi i potrebama za reformi, tako moram naglasiti da se i u obrazovanju isto tako očekuju promjene. Evo ovo je već prvi korak, ishodi učenja su nešto što je temelj i učenje temeljeno na radu. Znači, stjecanje praktičnih vještina je vrlo važno. Isto tako u školi imamo radionicu koja upravo razvija kod učenika tu i stječemo praktične vještine radom, konkretnim radom. Jasno. Možda dopitati kako na projekt konkretno reagiraju konkretno poduzetnici u sektoru prerade drva, recimo s područja naše županije. Da li tu imamo kakva saznanja? Svake godine mi početkom školske godine organiziramo jedan sastanak sa našim poslodavcima, mi to tako njih zovemo, naši stolari i tapetari, koji obrazuju učenike za zanimanje stolar i tapetar i provode program naukovanja. Tako smo i ove godine imali sastanak u školi i izvijestili smo ih o našem novom projektu i jasno, kad dođe vrijeme, uključit će se sigurno. Dobro, i možda pitanje za kraj vezano za ovaj sam projekt, a krajem drugog dijela emisije, malo jesmo sad odšarali, ali bolje da se zna više stvari. Svi se, ne samo drvodjelci, recimo pitaju kako svoj proizvod plasirati na tržište. Vjerujem da i to projekt krucijalno sadrži. Pa evo, ja bi se možda nadovezao na ravnateljicu. To je ono što se nama od početka svidjelo u samoj šumarskoj školi, što djeca ne samo da uče nešto raditi, nego oni smisle ideju, nacrtaju na papir, to kasnije projektiraju, naprave u programu, nakon toga u školskoj radionici izrade sam tam taj proizvod, a nakon toga ćemo kroz projekt pokušati i to prodati i pokazati tržištu i naravno svim poslodavcima da vide kako se nešto napravilo u školi, je to stvarno nešto kvalitetno i djeca tu imaju potpunu slobodu da izmisle bilo što je njima na pameti, a znamo svi da su djeca jako kreativna i znaju fine stvari napraviti.
Evo, možda poruka za kraj, evo, više o projektu praktički nećemo, za kraj drugog dijela emisije imamo još jedan cijeli dio emisije i od ravnateljice. Da. Pa evo, samo želim reći kako mi kroz taj ipak projekt, moram se vratiti na projekt, da, da. Želimo karakteristike istaknuti poduzetne osobe i to kod učenika razviti, a to nije samo kreativnost, to je i inovativnost i odgovornost. Tako je, prije svega. I moraju osjetiti po koji put i rizik od neuspjeha, znači razvijati kod njih i takvu jednu stavku, možda neugodno. Bojim se da to kod mladih uopće fali danas, jer neuspjeh se stvara, stvori se zid iza kojeg ljudi ne prolaze više. Ali uvijek postoji neko rješenje, treba gledati pozitivno i treba imati pozitivne misli, kako ja to volim reći. Sa pozitivnim komentarom završit ćemo drugi dio emisije, još puno toga imamo za reći. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Partner na projektu o kojem govorimo, Društvo za promicanje kulture življenja Zvono u skupu iz Zamršja, dobitnik je priznanja, i to mislim nedavno, za doprinos razvitku riječnog i pomorskog gospodarstva. Možemo kratko i o tome? U stvari, zašto kratko? Idemo. Pa možemo, da, evo, pošto se ta lađa koju često spominjemo napokon sagradila i ugledala svjetlo dana, ministarstvo je prepoznalo da je to jedan proizvod koji se već dugo nije napravio i koji bi mogao, ako Bog da, pokrenuti gospodarstvo na rijekama. Da li ste očekivali takvu reakciju? Pa ja osobno nisam, jer na moru znamo da se brodovi grade, da je plovidba dole jaka i sve to, u kontinentu baš i nije. Mm-hmm. To znamo svi, da u kontinentu Kupa, Sava, plovnost, sve to nekako rubno, o tom se ne govori i nema više, evo, brodova tog tipa da bi prevozili išta, kamoli putnike. Mi smo dobili poziv, nismo ni sami vjerovali da je to istina, otišli smo u Zadar u petak pogledati šta se to događa i malo je bilo onako, iako su to sve tamo kapetani, sve to jako na jednom visokom nivou, mi smo bili iznenađeni i vrlo ugodno kad smo primili tu nagradu, bilo je to nama veliko priznanje. Moram priznati, samo mogu pretpostaviti kako ste se osjećali. No, uz izgradnju žitne lađe sigurno ima zanimljivih sličica, moramo još spomenuti. Kada će ona u stvari zaploviti? Da li ovisi o Kupi samoj, o dnu? Pa da, ovisi o jako puno faktora, čega nismo i sami bili svjesni. To mnoge Karlovčane zanima, evo da, Đurđica, da, sigurno i vas, pitamo se kada će zaploviti. Da, svi to čekamo, evo i mi sami čekamo. Spuštena je u rijeku, biti u Savu, u Sisku. Mm-hmm. Trenutno je dole i na vezu, ali kao, evo, moram reći, kao dobri gospodari, moramo brinuti o njoj. Kao našem djetetu, ajmo reći, ne možemo ju samo tako staviti na milost i nemilost i vremenu i ljudima i svemu što joj se može dogoditi, jer ona je na otvorenom, na rijeci je, koja varira. Mm-hmm. Tako da trenutno je ona konzervirana i čeka proljeće. Naravno, u proljeće dođu i veće vode kad se počne snijeg topiti, tako da bi u tom trenutku ona mogla doći do Karlovca, jer cilj je da bude u Karlovcu, ne da ostane u Sisku gdje ima dovoljna količina brodova koji ovako ne plove, pa onda neka ona bude u Karlovcu. Pošteno, vjerujem da će sad svi zapljeskat ovoga, ili koji slušaju ili koji gledaju. No, ravnateljicu Šumarske i drvodjeljske škole u Karlovcu možemo pitati ovako. Što je novo kod vas? Prvo, kako je započela ova školska godina? Meteorolozi su mi aktivni, recimo, objavama ili grupom na Fejsu. Koji su drugi smjerovi? Upisi, jučer, danas, sutra? Ajmo emisiju napraviti posebno. Evo, dobra ideja da se napravi emisija posebno. Stvarno je teško reći u par minuta što je novo, ali možemo zaključiti i reći da su upisi ovu školsku godinu protekli zadovoljavajuće. Jesu. Što više, četverogodišnja zanimanja su popunjena. Znači, maksimalni broj smo upisali učenika, nismo upisali zanimanje trogodišnje šumer. To je novi strukovni kurikulum koji smo počeli realizirati 2013. i 14. Međutim, kako je to trogodišnje zanimanje, izgleda da ipak učenici nisu našli toliki interes.
Zbog toga mi je jako žao, jer je program vrlo interesantan. Atraktivan, pretpostavljam. Pa dobro, da, za sve one koji vole rad u šumi i boravak u šumi, to je... a ne vole puno učiti. To je najatraktivniji kako ja svačam školu. Vole rad motornom pilom, a vi znate da, djeca su ovako kreativna i po tom pitanju i rad motornom pilom isto tako cijene. Naravno. I to je posebna spretnost, odgovornost u radu. Drugo, pa evo, novo provodimo te projekte, uvijek nekako imamo pozitivna razmišljanja, učimo i radimo u partnerstvu s okruženjem, što je neka naša misija. Kad kažete okruženje, Đurđica, pardon što prekidam, mnogi kažu šumarska škola, tu je najmanje učenika iz Karlovca, ili baš i nije takva istina. Koliko je šumarska škola, mnogi pitaju karlovačka škola, ili je to, jer dolaze djeca u razne smjerove iz, sa raznih strana, iz raznih strana Hrvatske. Da, istina je, samo to je nekad bilo puno, puno više. Danas je to svedeno zapravo na neki minimum. Još uvijek imamo učenike iz drugih županija, pogotovo Primorsko-goranske, nešto iz Ličko-senjske županije, isto tako iz nešto malo Slavonaca, ali evo, šumarskih škola ima skoro 10 na našem, u našoj republici, što je zapravo jako puno, ali evo, to bi opet bila jedna vrlo škakljiva tema, pa ne bih htjela sad o tome puno. Okay, no. Doduše, moram istaknuti, evo sad vas prekidam, ali moram istaknuti da smo mi ipak najstariji. 2017. godine ćemo navršiti punih 70 godina rada i to u području šumarstva, znači šumarski tehničar. Kako sutra predviđate svoje škole? Sutra naša vizija, centar izvrsnosti, postati za šumarstvo, područje obrade drva i meteorologije. Vanja, kupu volimo, kupa sutra. Pa evo, znači, mi vrlo zanimljivo je, trenutno radimo na, znači, u biti stvaranju jedne dobre ponude što se tiče žitnog puta, što se tiče lađe, znači radimo na različitim projektima gdje želimo zapravo živjeti kupu i to bi bilo ukratko što mogu reći, znači, o tome. Znači, naš posao ne staje, jel? Mi smo tek na početku. Dobro, projekti obično da traju neko određeno vremensko razdoblje, ali vidim da se vi ne predajete, niti nećete. Evo, možda i zajednička, da ipak završimo kako smo započeli, zajednička poruka na kraju emisije svim sudionicima projekta koji u stvari pokrenuo emisiju, kako sam rekao. Evo, možda od Vanje početi, bez obzira što nije toliko možda sa šumarskom aktivan, ali možda jedna zgodna porukica za kraj. A i blagdani su pred nama, Bože. Pa evo, znači, poruka za kraj bi bila da svi moramo biti svjesni u biti toga gdje živimo. Znači, moramo paziti, znači, svoju kupu, svoj okoliš, jer to nam je zapravo budućnost. Znači, potrebno se dobro upoznati s time i krenuti danas, a ne sutra, jel? Đurđica. Slažem se s Vanjom, treba živjeti i raditi u partnerstvu s okruženjem, ali evo, iskoristila bi prigodu sadašnju i zaželjela svim i učenicima sadašnjim i bivšim i svojim nastavnicima i svima ko, kako ono kaže, građanima naše županije i dalje, sretne božićne i novogodišnje blagdane. Pa ja bi samo, evo, svim stanovnicima Karlovačke županije, mladima koji završavaju osnovne škole, preporučio šumarsku drvodjelsku školu i neka dođu i neka pogledaju što to sve ima, vjerojatno će naći zanimanje za sebe 100%. Hvala vam lijepo na gostovanju u ovoj emisiji. Hvala vam. Trend Radio. Najbolji gradski zvuk.